Ovo je možda i dobra okolnost da je ovo bila za jesenske kulture dobra godina, da su prinosi bili iznadprosječni, da su bili veći od prosjeka i da su cijene bile isto tako veće od prosjeka, znatno veće od prosjeka. Praktično možemo kazati da su to bila jedna od najboljih godina kada govorimo o cijenama od kad je samostalne Hrvatske. Isto tako je bila jedna od najboljih godina i kada govorimo o prinosu. Kada ukupan prihod koji su ove godine poljoprivrednici ostvarili, kompariramo sa ukupnim prihodom za iste kulture koje su ostvarili poljoprivrednici 2010. godine, onda dolazimo sa isplaćenim, uvjetno rečeno, poticajima ili isplaćenom akontacijom i danim voucherima, onda dolazimo u situaciju da su praktično sada samo sa prodajom prinosa ostvarili isti prihod kao što su ostvarili i 2010. sa prodajom i uvjetno rečeno isplaćenim poticajima. Mi jednom moramo doći do onoga kako je zakon propisao i zato mislim da je to dobra godina. I savjest mi je potpuno mirna i mislim novci će biti isplaćeni i mislim da će čak dobro doći i u proljeće novci. Što ćete ako vam opet izađu na ceste, najavili su prosvjede ako do 30. rujna ne isplatite, ne znam, makar dio poticaja. Pa kako da isplatimo? Da li da kršimo zakon? Da li da kršimo zakon o fiskalnoj odgovornosti? I da li da probijamo odluku Hrvatskog sabora koja za vladu je obvezujuća o zaleđivanju rashoda? Znači da ćemo imati traktore na ulici opet? Pa, traktore, ako je to interes, da imamo traktore, ne na ulici. Na cestama, na autocestama, na graničnim prijelazima, šta prijete sve? Ma oprosti. Pa prijete svašta, dobro. Dragi prijatelju, ovo mi smo ipak normalna država. Kakve je autoceste, kakve, zna se gdje se može prosvjedovati. Pa gledajte, ako netko insistira da dobije poticaj po jednom zakonu i taj zakon uvažava i hoće da prosvjeduje zbog trenutka naplate. Mora poštivati rokove i mora poštivati i drugi zakon koji regulira. Nikom se ne brani da prosvjeduje, da izaziva i izražava svoje zadovoljstvo ili nezadovoljstvo, ali zato na primjerenim mjestima. Mi smo u prošloj godini isplatili negdje oko 3 milijarde i 600 milijuna poticaja. U ovoj godini ćemo isto toliko isplatiti. I to su najveći iznosi u povijesti Hrvatske države. Znate, ako to neko... Gdje je to od 6 milijardi o kojima je vaš koalicijski partner? O to pitajte koalicijskog partnera. Ja nisam nikad govorio o 6 milijardi ili 6 milijardi nerealno. I danas jednostavno nema prostora, a vi isto tako dobro znate da neke druge političke opcije kad govore o nekim uštedama, na što oni prvo aludiraju, nisu točni navodi koji su iznešeni vezano na moj razgovor sa gospodinom Mlinarićem. O čemu ste razgovarali? Što? O čemu ste razgovarali? O čemu sam razgovarao? Pa ja sam samo nazvao gospodina Mlinarića i pitao zašto me na tako ružan način napao. I rekao sam da ne vidim razloga i da mislim da nisam to zaslužio. Iskreno govoreći, razgovor je bio prijateljski. A bilo povišenih tonova? Nije. Nije bilo povišenih tonova. I ne vidim razloga zašto me na takav način objedio. Evo, sa mnom, ja imam i određene ljude koji su bili sa mnom nazočni, koji se čude, koji kažu, su mislili da ti razgovaraš s nekim prijateljem. Takav je razgovor išao. Naravno, u tijeku razgovora, kako je to odmicalo, ne bih rekao da je došlo do zaoštravanja naših razgovora, nego jednostavno ima to iznosio neke svoje stvari. Ja sam rekao, majatama, nemoj me sada prodavati fore. Znam ja da iz koje kuhinje to ide, da je u to upetljani onaj jedan gospodin, ne ovaj koji je njegov ovdje bio. Glasnogovornik koji je sa gospodinom Mlinarićem kao prst i nokat. I mislim, nemoj, ali šta je tu je, mislim da to nije u redu. I tako je razgovor tekao. Nije tu bilo ni sa njegove strane, niti sa moje strane nekih posebno povišenih tonova, a poglavito ne nikakvih prijetnja. Pa mislim, to stvarno, ja sam ostao konsterniran, iskreno govoreći. Ja nisam sebi mogao doći.